Drago mi je da svjedočimo uz najbolju tehničku opremljenost prevoza građana grada Zagreba na prostoru Hrvatske, to ne treba ni govoriti. Volio bi da je to i u ostalom dijelu Hrvatske i nadam se da će jednog dana se to dogoditi. Korespondiramo sa najboljim ljudima koji znaju svoj posao, rade već 100 godina u našem CET-u, preko 100 godina, i korespondiramo sa tehničkom opremljenošću naših vozila, niskopodnih tramvaja, niskopodnih autobusa, harmonika, zglobnih i ostali koje imamo. I ono što je najvažnije, korespondiramo sa europskim napucima Europa 2020. Prema tome, ovi danas dva hibrida koje puštamo pogona, jedni će se provesti predsjednik uprave holdinga sa suradnicima i kolegama i kolegicama iz holdinga, samo svjedoči da smo na evropskoj razini. Želimo biti istinska evropska metropola, to mi jesmo, ali želimo ostati i podižemo tu letvicu ekološke osviješćenosti. Sve ostalo ćemo reći predsjednik uprave holdinga. Hvala svima koji su u ovome sudjelovali. Zanavljamo buseve. Mi imamo preko 70% skoro novog voznog parka. Kao što od tramvaja, tako i autobusa. To ima jedino Beč u Evropi. I mi. Bolji smo od Budimpešte po tome. Prema tome, još jednom samo je znak da Zagrepčani plaćaju prirez, plaćaju porez, uzimaju danas oko 2 godine po 100 milijuna eura, nadam se da ova vlada neće, ali mi ulažemo u prave stvari, a to znači da naši građani imaju dobar standard prevoza. Hvala vam i živjeti.